Moram naglasiti da u fokusu Ministarstva graditeljstva i prostornog uređenja je stambeno zbrinjavanje mladih obitelje, zaštita prostora kroz prostorno planiranje, maksimalno povlačenje financijskih sredstava kroz projekte energetske učinkovitosti i naravno podizanje komunalnih standarda, znači razvoj komunalnog gospodarstva u cilju ravnomjernog razvoja Republike Hrvatske. Kako bi izravno pomogli razvoju komunalnog gospodarstva u gradovima i općinama, ministarstvo je raspisalo natječaj u veljači. Na taj natječaj javilo se 407 jedinica lokalne samouprave, pristiglo je 574 projektna prijedloga i od tih 407 jedinica povjerenstvo koje je za tu priliku i osnovano odabralo je 181 projekt. A na popisu želja u što bi to ulagali dobivena sredstva našla su se različita komunalna poboljšanja standarda. Za uređenje groblja, izgradnju javne rasvjete, asfaltiranje cesta, pješačkih staza, nabavu komunalne opreme, traktova i ostale opreme. A upravo za nabavku komunalne opreme 195.000 kuna ulaže zahvaljujući ovom natječaju općina Orijovac. Mi smo za naš komunalni pogon općine Orijovac, tražili traktor, novi traktor i dva priključka, konkretno malčer, znači za košenje. Imamo puno zelenih površina na području općine, uistinu puno. I ralicu za zimsko vrijeme za čišćenje snijega. I mi smo izuzetno sretni, zadovoljni kao općina i zahvalni ministarstvu što smo prošli. A prošli su iz općine Okučani. 344.000 kuna dobit će za rekonstrukciju i dogradnju ulice, kao i uređenje kolnih i pješačkih površina u samom centru. Općina Okučani je tražila sredstva za izgradnju komunalne infrastrukture na području naše općine. Dobili smo sredstva i to nam puno znači, jer ta sredstva ćemo uložiti u izgradnju ceste, koja, ili bolje reći parkirališta ceste oko našeg doma zdravlja u Okučani. Razni su ti projekti, to je naravno komunalna infrastruktura, što u stvari načelnicima najviše i treba. Najviše i treba i to je najviše nekako vidljivo. Naravno da su to sve preduvjeti za neki razvoj gospodarstva. Ne može ni jedna općina niti županija graditi tvornice, ali može na ovaj način doprinijeti boljim uvjetima za privlačenje investitora i oporavku gospodarstva. Od 181 projekta iz cijele Hrvatske na popisu je 15 s područja Brodsko-posavske županije. Zajedno teški su više od 4 milijuna kuna koje će brodsko-posavskim općinama olakšati rješavanje aktualnih komunalnih problema.